Standard slovenskih potrošača prvo su pogodile više cijene energenata. Sada je na udaru i zbog sve viših cijena hrane. Zadnje čase se kar... U zadnje vrijeme sve je skuplje. Svaki put kad ideš u trgovinu, cijene su više. Ali šta možemo učiniti? Ne baš mnogo, je li tako? Neke dosti, ne? Za enkrat ni panike. Za sada nema panike, ali ako je bude, ponašat ćemo se drugačije. Nećemo više kupovati na tržnici, ali se nadam da neću morati kupovati drugdje. Znam i da nije jednostavno odvojiti od 3 do 5 eura za 250 grama dobrog radića. Tijekom epidemije koronavirusa hrana u Sloveniji je poskupjela za 6%, a skok cijena se nastavlja i nakon početka rata u Ukrajini. Posljednjih 10 godina međunarodno tržište hrane sve više utječe na cijene u državama koje hranu uvoze. Zbog nestabilne situacije u svijetu cijene će još rasti. Zbog globalnog rasta cijena i prodavači podižu cijene sirovina koje imaju u skladištima. To je racionalno s njihove strane. Nemamo komandni sistem, nego slobodno tržište. To onda utječe i na dogovorene ili planirane nabavke slovenskih kupaca, a na kraju i na cijenu koju potrošači plaćaju, odnosno koju će plaćati u trgovinama. U Udruzi potrošača Slovenije od vlade očekuju da aktivno pristupi rješavanju problema rasta cijena. Prije svega predlažemo uvođenje različitih vaučera za najugroženije, koji zbog rasta cijena uskoro sebi neće više moći priuštiti pristojan obrok. Predlažemo i različite fiskalne mjere, kao što je sniženje ili ukidanje poreza na osnovne namirnice, voće, povrće, mahunarke i sl. U vladi za sada ne razmišljaju o takvim intervencijama. Ministar poljoprivrede ističe da treba prvo zaštititi seljake, za koje je vlada osigurala gotovo 80 milijuna eura subvencija zbog povećanih troškova proizvodnje. Radimo s cijelim lancem i s trgovcima kako bismo otkrili gdje su još rezerve u ovim kriznim vremenima. Sada nije vrijeme za stvaranje dodatne dobiti. Trebamo razumjeti cijeli lanac, time ćemo smanjiti pritiske na maloprodajne cijene. Za sada nema naznaka o smirivanju cijena. Inflacija u Sloveniji iznosi gotovo 7%. Gašper Lubej, Al Jazeera, Ljubljana.